Koja je razlika između molitve i meditacije? Iako neki ljudi definiraju razliku između molitve i meditacije kao religiozno tumačenje, drugi vjeruju da je razlika u fizičkom činu svake same prakse. Stvarna razlika u oba slučaja nije u riječima koje se izgovaraju ili u methodi koja se koristi. Umjesto toga, razlika između molitve i meditacije određena je osobnim uvjerenjima pojedinaca koji koriste svaku praksu. Molitva je zahtjev ili želja učena božanskom biću. Često traži informacije ili traži odobranje, iako može zahvaliti za nešto što je primljeno. Taj čin može uključivati i mentalnu psihu i fizičko tijelo, baš kao što to čini meditacija. Molitva se može prakticirati dok leči, sjedi ili stoj i za vrijeme obožavanja. Glavni cilj tijekom molitve je očistiti um svih vanjskih misli i usredotočiti se na samu molitvu, kao i na zahtjeve koji se daju. Nasupro tome, meditacija se koristi za fokusiranje uma u pokušaju promišljanja unutarnjeg sebe i usredotočenja vlastite svijesti. Meditacija se može izvoditi, poput molitve, u grupnom okruženju ili pojedinačno. Postoje mnogi oblici fizičke meditacije. Neke metode meditacije koriste sjedenje, stajanje ili hodanje. Primarni fokus meditacije nije dobiti ništa od božanskog izvora, već postići stanje opuštenosti. Vjeruje se da i molitva i meditacija imaju blagodati mentalnog i fizičkog zdravlja. Dokazano je da meditacija pomaže u uglažavanju stresa, smanjenju boli i kontroli disanja. Također je povezan s promjenama u metabolizmu, krvnom tlaku i moždanim aktivnostima. Molitvi se također pripisuje pomaganje praktikantima s olakšanjem stresa, depresijom i održavanjem općeg zdravlja. Neke religije zajedno koriste i molitvu i meditaciju u praksi poznatoj kao meditacija molitve. Ovaj oblik molitve zahtjeva da praktikant mirno sjedi i opusti se dok se moli. Ugrađeni aspekt meditacije pomaže usmjeravanju uma prije početka molitve. Molitvene kuglice mogu se koristiti tijekom meditacije molitve. Slično katoličkoj krunici, kuglice za molitvu su niz perlica koje su navučene koncem. Da bi koristili kuglice za molitvu, Praktikan drži kuglicu u rukama dok se moli formuliran isporuka riječi. Ove riječi, kada se spominju u ponavljajućem procesu, pomažu u fokusiranju uma i opuštanju tijela.